Dvije pobjede i poraz omjere pripremnih utakmica košarkaškog kluba Dubrovnik uoči početka Premier lige koja započinje za dva tjedna. Trener zadovoljan odrađenim pripremama, iako momčad ali i stručni stožer od početka nisu bili u punom sastavu. Dečki su napravili prvo onaj uvodni dio sa trenerom Vrećom jako dobro, napravili su dobru bazu. Mojim povratkom iz reprezentacije krenuli smo u jednom drugačijem smjeru trenirati, počeli smo i taktički se pripremati za sljedeću sezonu. Za sad sve ide prema planu. Odigrali smo tri utakmice, mi smo odigrali stvarno dobro, sve su bile korisne i poučne. Okay, ova u Trebinju, prva gore, mi je poslužila da probamo neke nove stvari koje smo tek počeli raditi na treningu. Vidjeli smo da treba to još dosta doraditi, ali dečki prihvaćaju nove stvari, nove sugestije, što je jako dobro. Mislim, to je grupa igrača, većina njih je sa mnom već godinu i po dana i oni jesu u određenom sistemu i sustavu, tako da nije bilo puno problema sa prilagodbom, u stvari oni samo nastavljaju. Jasno će trener Perinčić o novim igračima, pojačanjima, ali i glavnim ciljevima u ovoj sezoni. Pokušavaju što prije uhvatiti ove stare, tako da trude se maksimalno, pa ćemo vidjeti. Zadovoljan sam sada, među fali nam možda još malo te širine, odnosno prošlu godinu, i stvarno klub radi maksimalne napore da eventualno probam pronaći još nekog adekvatnog igrača koji bi nam mogao pomoći da imamo mirnu sezonost i da sačuvamo premijer ligaški status, što nam je glavni cilj sljedeće sezone. S obzirom na za sada nedovoljnu široku klupu, Perinčić dodaje kako upravo radi sve kako bi se momčad dodatno osnažila. Nažalost, ono nevjerojatna situacija da nema puno domaćih hrvatskih igrača, treba nam isključivo domaći hrvatski igrač. A primarno me pronaći ako možemo zamjenu za Levija, jer mislim da smo tu malo deficitarni, ali ovi igrači koji su tu probaju to prepokriti, naravno daju svoj maksimum, ali da nešto mirnije i to treba će nam još jedan takav igrač. Međutim, stvarno ga nije lako naći, jer nevjerojatna je situacija na tržištu. Međutim, naravno, zahvalan sam, kažem još jedanput, upravi ljudima i svima oko kluba što maksimalno se svi angažirali, daju svi ne 100, nego 300%, da pokušamo još malo osnažiti ekipu. Zabok je gost košarkaškog klubu Dubrovnik na startu sezone, koja započinje 30. rujna od 17 sati.